Prijatelji i ja smo izašli van i malo smo s društvom previše popili. Ja sam Daniel, ja sam vozio pod utjecajem alkohola. Zadnjeg se sjećam, stojim za šankom i budim se u bolnici nakon prilike 2 tjedna iz polukome. Vatroslav je poginuo na licu mjesta, a Nikolina je teško stradala. Moja dijagnoza je paraplegičar, znači torakalni 6. i 7. u ovoj razini sam oštetio kralježnicu i ispod toga ništa ne osjetimo na dole. Najgora stvar u životu koja mi se dogodila je u biti najbolja stvar u životu. Možda ne bi ništa napravio drugačije, jer ta situacija je promijenila moj život. Moglo bi se čak reći na bolje. Kad sam prestao piti, postao sam sretan čovjek. Što bih teško mogao reći da sam izazvao nesreću i nekome uzeo nekog njegovog dragog, nekog koga voli.